samo na projekte. Tako da lijepo je vidjeti kako se stvori interes kad činimo neka dobre stvari, kad imamo stvarno onako pozitivne rezultate, pa onda nekako dobijemo svi ekstra motivaciju, jer u praksi jednostavno vidiš da su djeca zadovoljna, roditelji, da je neko posvetio svoje vrijeme, trud, znanje u konačnici za razvoj djece koja možda nemaju jednake prilike kao drugi. Tako da evo, još jednom ću se zahvaliti i udruzi i tebi osobno na suradnji, i znam da neće stati samo na tome. Hvala ti puno. Jedan isto tako uspješan primjer je gospodin Dario Klarić, u principu konkretno otac djevojčice s teškoćama, koji nam se nakon objave tribine zapravo javio sa nečim, baš onako jedan lijepi neposredni kontakt sa svim što on radi zapravo kao otac. I onda smo rekli, ma jel biste vi bili naš gost na tribini? Imamo stručnjaka, zapravo dajte, treba nam taj možda i pogled sa roditeljske strane. Vi svi koji radite sa roditeljima, odnosno sa djecom s teškoćama, znate da zapravo ne radite samo sa roditeljima, sa djecom radite i sa njihovim obiteljima i sa nastavnicima i edukatorima. U principu znam da educirate svih nas zajedno, ali evo, htjeli smo zapravo sa gospodinom Darijom nekako proći možda više taj insajderski pogled na to koliko zapravo je izazovno roditeljima i što ste vi u konačnici za svoju djevojčicu napravili, odnosno nekako što ste dali na korištenje svima ostalima koji imaju zapravo potrebu savladavati školsko gradivo na određeni način. Pa evo, reći ću vama, mikrofon je vaš. Hvala. Samo da... Evo, pozdrav svima. Ja sam Dario Klarić iz Višnjica kod Osijeka, 53 sam godine. Inženjer sam elektrostrojarstva i diplomirani inženjer elektrotehnike. Otac sam 3 djevojke. Najmlađa od njih, koja ima 14 godina, ima autizam s intelektualnim poteškoćama. Isto tako sam stric Mateja koji ima 27 godina, koji isto ima autizam. Prošli smo sve skupa i dijagnozu i sve ostalo, i u biti ono o čemu bi ja htio razgovarati je što danas svima manje više dostupna tehnologija nudi kao pomoć u učenju za djecu sa posebnim potrebama. Ja sam s Katarinom krenuo zajedno u školu, u poseban razred, bio sam 3 godine asistent dok se nije promijenio pravilnik o osobnim asistentima. Poznam probleme u razredu i kako se radi sa djecom sa posebnim potrebama. Tako da sam, kad sam vidio to sve skupa, počeo pisati igre jer sam programer po struci i u biti sam na taj način, mislim, pomogao Katarini da savlada školski program i da uspije ostati u redovnoj školi. Katarina trenutno ide u 7. razred, posebni i dalje u osnovnu školu i ima svoga asistenta u školi. Moram reći da kada smo kretali u školu postojala aplikacija već dostupnih koje su se mogle koristiti, ali se nisu mogle mijenjati. Znači vi te aplikacije koje imate ne možete prilagoditi potrebama vašeg djeteta. Bile su sunčice, nama se jako svidio Gabriel Sic gospodina Klečine, koji je i dalje aktivan, ali nismo mogli promijeniti ga na način tako da odgovara našim potrebama. Ja sam kontaktirao gospodina Klečinu, dao mi je i source i sve skupa što ide uz to, ali i dalje je to sasvim drugačiji projekt od ovoga kojeg sam ja razvio tokom godina. Ovo ovdje što ću vam pokazati je niz HTML igara koje se u biti vrte na svim uređajima i podržane su u biti na svakom browseru koji koristite da bi pregledavali internet. A prve aplikacije sam počeo pisati u godini polaska u školu, znači prije nekakvih 8 godina. Mi to kontinuirano koristimo svih ovih 8 godina uz konstantnu nadogradnju prema potrebama koje ona ima za savladavanje gradiva, ali moram napomenuti da isto tako koristimo programe za savladavanje nekakvih razvojnih ljestvica i da smo trenutno praćeni od jedne američke ekipe koja se zove NACD,
koju vodi Bob Doman i koji prate ono što radimo s Katarinom. Praćeni smo naravno i u Suvagu i u hrvatskim institucijama, tako da se ne dobije dojam da nas prate samo stranci. Uglavnom, ono što sam vam htio pokazati, ovdje recimo se vidi prva igra koju smo koristili, je igra čitanja bila. Na početku smo kao i svi koristili one papiriće, pa je to bilo svuda okolo i onda sam ja shvatio da se to može napisati aplikacija koja će na mobitelu jednostavno pokazivati riječi koje dijete pročita i koja kako bi vizualno u stvari učilo, a ne s ricanjem onako kako se uči u školi. Nakon 10 riječi promijeni se recimo font boja i promijeni se veličina slova, kako bi u stvari bili sigurni da dijete nije zapamtilo sliku slova i riječi, nego da ono u stvari čita ono što vidi na ekranu. Isto tako je kasnije su došle rečenice, znači jednostavno smo išli prema nekakvom globalnom čitanju i načinu na koji dijete sa autizmom može naučiti lakše čitanje od metoda koje se redovno koriste u hrvatskim školama. I za kraj smo imali jednostavnu matematiku koja je ona trebala riješiti ove zadatke i onda je u biti igrica vrlo kratko trajala i imalo je to nekakvog smisla. Nakon toga Katarina je imala dosta problema u pisanju i smo smislili ovako nekakvu igru gdje vi trebate upisati ovu bijelu područje, ono što slovo. I znači vi sad kad počnete pisati, sad bi vi trebali... Da, ali sad... Svira pjesmica ispod, koja njoj je bila zanimljiva, naravno, sa dječje televizije. I onda smo u jednom trenutku, kad se makne prst od ekrana, pjesmica prestane svirati. I onda smo u jednom trenutku shvatili da Katarina zloupotrebljava igru i da ona drži jednostavno prst na jednom mjestu na ekranu, na primjer ovako. Da. I da pjesma svira. Ono što ste sad čuli je bila mama, jer smo u to vrijeme prvih igara prije 8 godina koristili snimljene naše glasove kao MP3-eve koji su se onda poslije slagali kao poruke da li je zadatak dobro riješen ili zadatak nije dobro riješen. Kasnije je to postalo prilično zahtjevno jer tih failova ima puno i problem je to sve skupa iskombinirati. Tako da smo promijenili način rada i počeli smo koristiti text to speech, odnosno kompjuter čita zadani tekst, tako da se ne mora sve snimati u MP3 failove koji se onda kasnije puštaju. Jako bi se zahvalio gospodinu Dalenu Bernaci sa Tehničkog fakulteta u Rijeci koji je preko interneta mi pomogao oko uključivanja te tehnologije i koji je doveo do toga da se te igre u biti razviju nakon početka korištenja običnog teksta umjesto snimljenog glasa. Nakon tih prvih igara smo došli do igre karata koju u biti znaju svi oni koji koriste PEX ili tako nešto slično. Znači imate igru koja je prvo pokazala ovo ti je leptir i sad se od djeteta očekuje da pokaže koja karta pokazuje leptira, a koja ne. Znači dijete uzme ovu sličicu dole i ono ju premjesti gore u ovaj prazan okvir kako bi dalo točan odgovor. Kao nagradu za taj točan odgovor dijete dobije izbor od 10-ak videa koje ona može onda ovisno o svojoj trenutnoj preferenciji izabrati i to se nama pokazalo kao vrlo važno i vrlo bitna njena motivacija u svemu tome da ona može sama izabrati što ona u stvari želi čuti kao nagradu. Te igre su, znači ovaj gornji red igara su manje više, sam vam htio sad pokazati kako su ovdje prikazane, ima 20-ak igara. Igre koje počinju sa slovom K su igre sa kartama, ali obično ljudi kad im se kaže igra sa kartama imaju vrlo različitu ideju od toga što se sve sa kartama može napraviti.
Znači, karta nama je jedan komadić ekrana koji pokazuje nekakvu vizualnu informaciju koja se onda može nekako micati po ekranu, što vam je funkcionalnost kao da se igrate sa kartama. Mi smo imali problema u stvari sa pravim kartama, jer Katarina prilično dijete koje ima izraženo skimanje, znači samozadovoljavajuće pokrete, i ona je s tim kartama tuckala ili se igrala s njima, tako da u stvari niste mogli ozbiljno raditi nešto s njom sa kartama, a na ovaj način smo uspjeli dobiti način da ona ima tu vizualnu informaciju na ekranu i da ona s tom vizualnom informacijom može napraviti nešto. Znači, ova ovdje igra je igra glazbala, gdje se sada traži od nje, ovo je igra iz 6. razreda, ja mislim, osnovne škole, gdje se od nje traži da ona izabere glazbalo koje je traženo. Mislim da nije rekao. Gdje je mješoviti zbor? Znači, ona sad treba izabrati mješoviti zbor iz ovih slika, znači makne ovu sliku, Točno. stavi je gore. Ne znam da li ste primijetili, ovo što ste sada čuli je kompjuterizirani glas. Znači, to više nisu MP3-evi koje smo mi snimali sami, nego sada koristimo kompjuterizirani glas koji se zove Mati i koji je ugrađen standardno u Microsoftove Windowse na hrvatskom jeziku i u biti ga svi mogu koristiti u svojim aplikacijama. Znači, idemo dalje. Isto tako smo za matematiku razvili, recimo, igre koje joj pomagale da savlada određeni sadržaj. Ova igra od nje traži da pokaže da li je 7 veće od 6, jednako ili manje. Ne? Znači, istim se načinom karta podigne gore. Fantastično. I ona dobije odgovor. Ovdje smo sad uključili slike njenih bližnjih i nje same koji svojim izrazom na licu pokazuju reakciju na ono što je ona upravo odigrala, kako bi imala i nekakav emotivni priključak svemu tome i kako bi dobila uvijek informaciju s naše strane. Znači, ona kako se igra ne vidi nas uvijek, a i kad vas gleda, pitanje da li zanima što pokazuje vaše lice, ali na ovaj način joj se može približiti kako izgledaju naša lica u trenutku kad smo mi zadovoljni s onim što je ona riješila. Idemo dalje, znači može se raditi veliko i malo slovo, isto sa kartama, znači može se sad na različite načine micati dijelove. Ja ću sad dosta brže proći kroz sve ovo. Znači možete sad raditi i cijele riječi, možete raditi cijele rečenice i dalje su to sve karte, ali te karte su sve programski napravljene i više nisu slike. Vi sad imate informaciju slovima koja kod djeteta stvara sasvim drugačiju vezu, gdje ono u stvari treba pročitati sav sadržaj na ekranu i odlučiti što od toga sadržaja treba označiti kao točno. Samo malo, meni sad smeta ovaj okvir, maknut ću ga. Znači može se raditi i sortiranje sa kartama, znači može se reći da recimo droga je nezdrava, da je voće zdravo, da je mlijeko zdravo, da je sir zdrav, sad mi opet ovo smeta, da je kola nezdrava i da je sladoled zdrav. Biće bolje. Sad sam nešto zabrljav, znači sladoled nije zdrav, dobro. Ali nema veze, sad ste vidjeli kakvu ona informaciju dobije kada nešto nije u redu. I isto tako smo u suradnji sa Bobom Domanom i njegovom ekipom došli do igara koje u biti pomažu njoj u razvoju privremene i radne memorije sa raznim nizanjima koje onda njoj pomažu da se... Žuti 6, crni 7, žuti 4, žuti 3. Znači, zadatak ove igre je, ja sad nisam čuo prvi, ali probat ćemo vratiti. U stvari bolje ćemo krenuti od početka. Crni 7, žuti 7, crni 6, crni 3. Znači, bilo je crni 7,
žuti 7. Jel neko zapamtio koji je bio dalje? Bio je crni 6, ako se ne varam. I žuti 3. Ili neki 3 je bio, crni 3. Sjajno. Ovo je ono što sad koristimo od nagrada. Ne znam da li ste primijetili, na početku su znači nagrade bile posložene kao sličice. Znači bio je prikazan isičak iz videa koji je onda nju vizualno navodio na sadržaj koji je ona htjela gledati. Na ovaj način, davanjem iste stvari preko teksta, vi nju u stvari vodite na to da ona to mora pročitati i onda ima tu dosta teksta kojeg treba pročitati i ona iz toga svega treba izabrati onu pjesmu koja nju u tom trenutku zanima. Znači imate cijeli niz senzoričkih aktivnosti koja ona obavlja za vrijeme dok se igra, a da to prilikom radi i nešto korisno i uči o onom sadržaju koji se radi u školi. Isto tako, ovo što ste vidjeli da na ovoj stranici se navodi sljedeće, da je prošla 1 minuta, ono što mi radimo je da pokušavamo odrediti vremena trajanja pojedine igre kako bi to i dalje ostalo zanimljivo za igru djetetu. Znači kad vi djetetu koji ima autizam prepustite da se igra s nečim što mu je poznato, ono će raditi samo to, neće raditi ništa drugo. Znači vi morate voditi računa i o tome koliko će vremena provesti u nekoj igri, morate voditi računa i o tome da igra i nekakve druge igre koje isto trebaju biti bitne, tako da ona u biti se kroz ovo gura u pravom smjeru. Znači u biti ovo su bile igre sa kartama do sad. Shvatio sam da osim tih karata postoji još igara koje bi trebale biti njoj zanimljive i koje bi se mogle relativno jednostavno napraviti na računalu i u biti su to igre sa slikama na malo drugačiji način od igara sa kartama i igre sa upisivanjem. Igre sa kartama smo u biti koristili do 4. razreda. Znači to su onako igre koje su vrlo jednostavne i vrlo prihvatljive za djecu zato što se sve funkcionira na vizualnom principu koji je dosta sličan onom što inače djeca radi sa Pexom. Znači vi ovdje ne slažete rečenice u smislu komunikacije, ali komunicirate sa računalom u smislu davanja točnih odgovora, što je u biti vrlo slično onome što se radi u Pexu. Znači ova igra sa slikama je način na koji smo recimo učili, ja mislim da je ovo 5. ili 6. razred osnovne škole, gdje smo jabuke beremo u voćnjaku i tekst koji čita računalo, kako bi njoj se stvarale asocijacije u glavi i kako bi ona u stvari bolje pamtila sadržaj koji treba naučiti u školi. U jesen ljudi u vrtu beru kupus, papriku i rajčicu. Znači, tekst koji se čita je ovdje gore napisan, a slike se vide dole. Znači, to je jedan način korištenja igre sa slikama. Drugi način je za napredniju djecu kojima povezivanje sa slikama ne treba, da im se samo pročita tekst ili da im se da prilika da oni pročitaju tekst. Znači vi sad tu testirate i njenu sposobnost čitanja, i njenu sposobnost razumijevanja i sposobnost pamćenja kroz jednu te istu igru koja se lako modificira u točno ono što njoj treba. Znači imamo isto tako, mislim da je ovo već bilo. Ovo je bez slika, ovo je bez glasa, dobro. I onda smo tu aplikaciju za slike iskoristili na sljedeći način. Znači uvijek je problem sa djetetom, ono što se u školi radi, obično imate printane papire po kojima se piše i po kojima, kroz koje djeca u školi uče. Nama, barem meni kao roditelju, je bio problem uvijek tolika papirologija, printanje, toneri, ovo ono, i onda sam jednostavno napravio igru koja nam je pomogla tada, a i kasnije u svim testiranjima koja su vršena preko papira. Zato što ono što dijete nauči raditi na tabletu, pokaže se da je to gotovo identično kad dijete radi istu stvar na papiru.
Pa smo napravili igru koja izgleda ovako. Znači ovo je definirano kao slika, ovo nije definirano kao tekst i dijete ovdje, ono što se očekuje od djeteta da može zaokružiti da ili ne. Znači ovdje sad dijete ima priliku, ovo računalo na kojem ja trenutno radim je osjetljivo na dodir i možete pisati prstom po ekranu, tako da imate taktilnu kombinaciju osim vizualne i glasovne, možete koristiti i taktilnu. Nakon ovoga ja na tastaturi njoj mogu reći O za OK ili N za not OK, znači ja joj mogu dati povratnu informaciju da li je ono što je napravila, da li je to točno ili nije točno. Znači ja ću sad ovdje reći recimo Sjajno. i onda ćete dobiti ponovo izbor pjesmica koja će ona izabrati neku od ovih. Ako pogledate malo, te pjesmice više nisu dječja televizija. Znači ovo su pjesmice koje ona trenutno rado sluša i koje su u biti primjerene njenoj dobi, možda više našem glazbenom ukusu i onome što mi slušamo na radiju vožnju autom, ali većinu tih pjesmica je ona izabrala sama na način da nam je pokušala objasniti koju od tih pjesmica želi čuti. Ne znam, nismo probali ništa pustiti, recimo možemo bilo koju... Čekaj da se čudo dogodi. Definirani iznos sekundi koji vi možete kontrolirati. Isto tako možete kontrolirati koliko često, koliko točnih odgovora trebate dati da bi se pokrenio taj video i da bi umjesto one samo pohvale ona u stvari dobila i nekakvu nagradu. Ta igra testiranja nam je kasnije koristila i za igru za... Ovo moram napomenuti da vas ne zbuni. Ja ću vam na kraju dati adresu koja vodi do ovih 20 igara i na toj adresi ćete vi moći sami isprobati te igre i možete osjetiti kako to izgleda kad se dijete igra. U svakoj igri se pojavi prvo bijeli ekran. Zbog toga da bi vi točno mogli odrediti trenutak kada igra počinje. Jer ako igra počinje u trenutku kada dijete nema koncentraciju, onda ta igra i nije počela za dijete, nego počela samo za vas. Znači, morate voditi računa o onome u kakvom je stanju trenutno dijete i što ono u tom trenutku može. Tako da dodirom u biti na ekran vi date signal računalu, ok, može igra krenuti. Bilo je pitanja zašto tu nije nekakva zgodna ikonica sa kreni ili tako nešto, ali kad imate dijete sa autizmom, sve to prije ili kasnije postane izvor snimanja i očekivanja da nešto mora biti točno određeno onako kako je bilo prije. I ovo se pokazalo kao najefikasniji način da se to sve skupa izbjegne. Znači da vi imate jednostavnu mogućnost kontrolirati situaciju, reći, ona si sama recimo isto zna sama pokrenuti igre i zna si sama kliknuti ekran kad želi da igra počne. Znači ovako smo radili usmena ispitivanja. Znači nama se pokaže pitanje, mi pročitamo pitanje djetetu i onda od djeteta očekujemo da nam da odgovor. Tu se isto može reći da ili ne kao konačan odgovor na pitanje. I sad vidim da sam dosta vremena potrošio, nisam stigao do kraja, uglavnom ove igre koje sad dolaze su već za napredniju djecu. Znači ova igra ovdje je čitanje sa razumijevanjem, mislim da smo to radili Ko je usamljen? 6. razredu, znači kad dođete do situacije da dijete može samo pisati, na računalu se to može na više načina. Znači na računalu ja ću sad pisati na tastaturi, znači mogu napisati sad usamljeni protok voda. Izvrsno. Znači vi možete dati tako. Ako kliknete u ovaj gornji bijeli dio iznad pjesmica, Ko zove na travu meku? automatski vraća igra nazad bez da je odsvirala video. Sad ja ću vam pokazati nešto drugo. Ono što se može isto napraviti je Ko zove na travu meku? da se klikne, ali to izgleda neće raditi ovdje, samo malo.
pa ćemo preći na drugu. Koje životinje spavaju zimski san? Ovo je pitanje iz prirode, igra je nevezana uz ono, vidite da su igre nevezane tematski jedne uz drugu. Ja samo želim pokazati tehnologiju i što tehnologija trenutno može. Znači ovdje će se pokazati tipkovnica na ekranu, ali kod tih tipkovnica na ekranu je moguće i ovo. Znači kad pritisnete ovu zadnju pločicu za pisanje, vi ovdje možete upisati nešto, recimo zec i pas. I to će se automatski upisati gore kao ovaj odgovor koji je bio. Isto tako, Možeš ti to? osim toga, možete napisati i ovako. Znači, aplikacija trenutno prepoznaje i ovo nije aplikacija koju sam ja napisao, ovo je standardno ugrađeno u sva Windows računala, dostupno je na Android tabletima i mislim da na iPadima i iPhoneima isto tako radi, tako da vi možete ovdje upisati ono što zapravo dijete može kada je naučilo pisanje i savladalo pisanje, upisati u ovu pločicu ono što želi upisati kao odgovor. Znači, ono što sam zaboravio ovdje reći, Koje životinje spavaju zimski san? Ima primjere točnih rečenica što može upisati. Znači, ima potporu onome što mi tražimo. Isto to može Što ljudi rade u jesen? potpore. Znači, kako ona napreduje u učenju, jednostavno možete slagati dio po dio informacije koje vi od nje tražite i način na koji to tražite. I ono što je Kada počinje jesen? napravili, znači ovaj dio igre, kad ja sad pritisnem dopusti da mi se uključi mikrofon na aplikaciji, ona će dozvoliti da ja svojim glasom na hrvatskom diktiram ovdje u text box ono što ću reći. 23. rujna. Bravo. Znači on je automatski prepoznao odgovor i automatski, što djetetu s autizmom jako bitno. Znači da tu nema puno nekakvog čekanja i nečega da... Što dozrijeva na oranicama u jesen? Događa. Biće bolje. Sad reći krivo. Što dozrijeva na oranicama u jesen? Radi kad ne radi. Vidite, ovo je onaj tekst koji sam ja pričao dok smo mi razgovarali. Znači, tehnologija trenutno dozvoljava jako puno. I to sve skupa možete isprobati, stranica se zove www.investinus.hr, igre su besplatne, možete ih isprobati, te igre naravno ne odgovaraju za nijedno drugo dijete osim za našu Katarinu. Ono što je cilj tih igara omogućiti stručnjacima i roditeljima da se uključe u učenje djeteta i da se za svako dijete kreira optimalan program prema njegovim potrebama. Tako da bi dijete moglo što bolje napredovati. Imate ovdje e-mail na koji možete pisati, ja ću rado podijeliti igre, dijelio sam već sa drugim roditeljima, u biti tako da možete napraviti ono točno što treba za vaše dijete. Ako vas zanima kako... Dario, puno vam hvala na prezentaciji ovoga. Meni je ovako kad vas čujem dolazi mi nekako u svijest da naravno nisu svi roditelji stručni i da imamo nekako i podlogu i znanje kao vi, pa sam baš i htjela, evo, ali vi ste me preduhitrili pa ste i rekli zapravo da vam se slobodno jave roditelji da pače da iskoriste sve vrijeme i trud koji ste vi uložili zapravo za Katarinu, zapravo da mogu iskoristiti platformu za učenje sa svojom djecom. Ja vjerujem da roditeljima jako izazovno zapravo u cijelom ovom procesu i prvo osnovno odabrati neku kvalitetnu aplikaciju. S jedne strane znam koliko truda stoji jer radim ovaj posao sa djecom zapravo za i napraviti nešto ovako i to je zaista jedan veliki angažman roditelja. Znamo i da vam djeca idu i na razne i ostale zapravo podrške u smislu